Lijep pozdrav, dragi učenici. U današnjoj lekciji govorimo o imperfektu, prošlom glagolskom vremenu kojim izričemo duge radnje, odnosno radnje koje su u prošlosti dugo trajale. Imperfekt tvorimo od glagola nesvršena vida. Kako izgleda imperfekt u rečenici pokazat ćemo na sljedećem primjeru. Djed pak življaše na krčevini s marunom i ljutišom. Preuzeli smo rečenicu iz bajke kako je potih tražio istinu. U ovoj smo rečenici istaknuli riječ življaše. Ovo je primjer glagola u imperfektu. Glagola kojom smo izrekli dugu radnju, dakle radnju koja je u prošlosti je trajala dugo, a tvorena je od glagola nesvršena vida. Kako tvorimo glagolu u imperfektu? Imperfekt je jednostavan glagolski oblik. To znači da ga čini jedna riječ koja ima osnovu i nastavak. Dakle, imperfekt će nastati dodavanjem nastavaka na osnovu. To ćemo pokazati na sprezanju glagola darivati. Jednina. Prva osoba. Ja darivah. Druga osoba. Ti darivaše. Treća osoba. On darivaše. Množina. Prva osoba. Mi darivasmo. Druga osoba. Vi darivaste. I treća osoba. Oni darivahu. Promotrimo koje smo to nastavke koristili kako bismo otvorili glagolu imperfektu. U jednini smo koristili nastavke AH, AŠE, AŠE, a u množini nastavke ASMO, ASTE, AHU. To je prva skupina za tvorbu glagola u imperfektu. Postoje još dvije čije ćemo oblike pokazati. Glagol ČUTI, jednina, prva osoba JA ČUJAH, druga osoba TI ČUJAŠE, Treća osoba, on čujaše. Množina, prva osoba, mi čujasmo. Druga osoba, vi čujaste. I treća osoba, oni čujahu. Promotrimo koje smo to nastavke koristili kako bismo otvorili glagol u imperfektu. U jednini smo koristili sljedeće nastavke. Jah, jaše, jaše, a u množini jasmo, jaste, jahu i dolazimo do posljednje skupine nastavaka koju koristimo za tvorbu imperfekta. Glagol tresti. Jednina. Prva osoba. Ja tresijah. Druga osoba. Ti tresijaše. Treća osoba. On tresijaše. Množina. Prva osoba. Mi tresijasmo. Druga osoba. Vi tresijaste. I treća osoba. Oni tresijahu. Evo koje smo nastavke koristili kako bismo otvorili glagol tresti u imperfektu. Jednina. Ijah, ijaše, ijaše, množina, ijasmo, ijaste, ijahu. Primjećujemo da su druga i treća osoba jednine jednake neovisno o tome koju skupinu nastavaka koristimo. Valje imati na umu da se prilikom tvorbe glagola u imperfektu mogu dogoditi dvije glasovne promjene. Spojimo li osnovu nos i nastavak jah, doći će do spajanja dvaju glasova, s i j. Nastat će glas š, te će imperfekt glasiti nošah. U ovom se primjeru dogodila glasovna promjena koju nazivamo jotacija. Infinitiv glagola teči nekada je glasio tekti. Dodamo li osnovi tek nastavak ijah, glas k naći će se ispred glasa i te će se promijeniti u glas c. Ovu glasovnu promjenu nazivamo sibilarizacija. Imperfekt je glagolsko vrijeme kojim izričemo prošle radnje. Tvorimo ga od glagola nesvršena vida. Imperfektom izričemo radnje koje su u prošlosti dugo trajale. Tvorimo ga tako da osnovi dodamo jednu od triju skupina nastavaka. Imajući na umu ono što ste naučili u današnjoj lekciji, pokušajte samostalno riješiti sljedeći zadatak.